Dan svima. Danas smo organizirali ovu press konferenciju kako bismo predstavili našu interpelaciju o radu vlade po pitanju energetike. Dobili smo potporu i određenih, odnosno ostatka oporbe kako bismo išli u smjeru ove interpelacije i dali određene prijedloge s obzirom da nismo zadovoljni sa smjerom koji je preuzela vlada i koji vodi vlada u smislu same energetike, samih cijena, odnosno borbe sa porastom cijena koje izaziva energetika i smatramo da je tu vlada Republike Hrvatske trebala napraviti puno više i da je dobrano zakasnila. Ono što valja još naglasiti je da po pitanju porasta cijene, da smo tu bili najkonkretniji klub, da smo na to upozoravali još tamo u 8. i 9. mjesecu kada smo išli ka organizaciji i pozivu vodstva Hrvatske narodne banke da dođe u Hrvatski sabor kako bi nam objasnili, dakle, one najvažnije segmente koje dovode do porasta cijena u Hrvatskoj, jer smo predvidjeli da će u narodu rast cijene i da će se građani, odnosno kućanstva, boriti sa velikim porastom cijena. Također, isto tako, upozoravali smo u 12. mjesecu i u 1. mjesecu sa točnim izračunima cijene energenata, odnosno plina, pa su nas vladajući, odnosno ministar Ćorić, optuživali da smo mi dežurni katastrofičari, a vidimo i sada da je unatoč mjerama koje je Vlada Republike Hrvatske predstavila prije nekoliko tjedana, da je izlaznost naših građana po benzinskim pumpama puno veća nego na samim izborima, gdje je jučer do 7 sati sve benzinske pumpe su bile pune kako bi se ljudi napunili benzin i ostale naftne derivate i barem kratkoročno si pomogli, dakle, u ovom rastu cijena. Što se tiče naših mjera, ono što smatramo, dakle, da bi trebalo napraviti sigurno je ići u dodatno smanjenje trošarina, jer ovo što je vlada predstavila zapravo nije neka pomoć našim građanima. Mi smo čak išli u ovom prijedlogu i u smjeru da se na određeno vrijeme i u potpunosti ukinu trošarine na naftne derivate iz razloga što je Vlada Republike Hrvatske itekako zaradila na trošarinama koji su jedan od najizdašnijih proračunskih prihoda s obzirom da je došlo do velikih porasta cijena na svjetskom tržištu. Smatramo da bi taj novac, dakle, trebalo vratiti našim građanima kako bi oni mogli proći kroz ovu krizu, odnosno porast cijena. Također smatramo da kratkoročno bi još definitivno trebalo pomoć socijalnim institucijama, jer ne vidimo da su obuhvaćeni socijalne institucije pomoću kao što su domovi, bolnice, kao što su pučke kuhinje, kao što su određeni samostani kojima nitko ne pomaže i nažalost ostavljeni su sami. Također, ono gdje smo išli jest vratili bismo onu staru odredbu da se skladišta plina da budu uvijek na 90% sa 1.11. I da se ta kontrola stalno održava kako bismo što spremnije uvijek dočekivali, dakle, ovakve udare i ovakve šokove. I ono što smo definitivno išli u ovom smjeru što vlada izostaje jest rad na jednoj dugoročnoj i srednjoročnoj strategiji energetskoj. Prije svega tu mislim na geotermalne izvore iz razloga što je Hrvatska leži na geotermalnim izvorima i to je recimo izvor energije koji je itekako poznat na jednom Islandu, u jednoj Mađarskoj i ne vidimo razloga da pogotovo dijelovi Hrvatska kao što je Podravska županija, kao što su dijelovi oko Zagreba, dakle, da neku strategiju u smislu nekakve energije, dakle, usmjerimo na geotermalne izvore iz razloga što oni definitivno spadaju u zelenu tehnologiju, a s druge strane Hrvatska je bogata sa tim energentom, odnosno s tim rješenjem. Također, tražimo od Republike Hrvatske, dakle, jasniju strategiju i puno veće ulaganja u mikrosolare. Najbolji primjeri su određeni kvarnerski otoci Republici Hrvatskoj koji su krenuli u takozvane komunalne solarne elektrane gdje bi našli određena rješenja na relaciji primjerice hotela i škola. Hoteli rade i otvoreni su za vrijeme ljeta pa mogu preko solara, dakle, škola dobivati električnu energiju, a hoteli su zatvoreni preko zime pa onda, dakle, mogu davati električnu energiju školama. Nadalje, ono što nam definitivno nije jasno je da još 2008. godine je pronađeno poznato nalazište plina Dravica-Zalata,
koje je 2019. godine dobilo još dodatno rješenje od Ministarstva gospodarstva. Međutim, do dana današnjeg, zamislite, to je sad već skoro 14 godina, da nije se krenulo sa eksploatacijom plina na velikom nalazištu plina, dakle na samoj granici sa Mađarskom. I ne vidimo razloga, s obzirom da je hrvatska vlada također vlasnica INA-e, zbog čega se ne daju u eksploataciju tog polja, iz razloga što tamo ima puno plina. Također postoji jako puno plina i nalazišta što su potvrdile i francuske konzultantske kompanije, međutim ta polja se zbog nekog razloga dakle, ne eksploatiraju dakle, i ne ide se u proizvodnju toga plina. Također, ono što smo stavili u dugoročnijoj strategiji Republike Hrvatske, s obzirom da gledamo šta se događa, jest da Vlada Republike Hrvatske u 5 godina izgradi barem 3 nova skladišta plina, i to su ona stara, iscrpljena polja plina, gdje bi se itekako, koja bi se itekako mogla iskoristiti, dakle, obnoviti i da to budu strateška skladišta gdje bi se skladištio plin, a u ovakvim mjesecima onda, dakle, taj plin bi se kupovao po ljeti kada je jeftiniji, a zimi bi se onda trošio i, dakle, bili bismo spremni pogotovo za ovakve krize gdje je uključen i rat. I ono što smo dodatno zapravo napravili, nije nam jasna to savezništvo sa Francuskom koje je najavljivao premijer Plenković, i tu smo stavili u našem prijedlogu da se vlada jasno izjasni po pitanju nuklearne energije. Vidimo da su Slovenci krenuli, odnosno planiraju izgradnju nuklearne elektrane, dakle Krško. Vidimo da su Mađari krenuli 50 km sa izgradnjom druge nuklearne elektrane, što je sve blizina sa hrvatskom granicom. Da li je to nešto što bismo trebali ići i dakle, u budućnosti za Republiku Hrvatsku, s obzirom da su po novoj taksonomiji u Europskoj uniji i plin i nuklearna elektrana stavljeni pod zelene obnovljive izvore. Evo, otprilike to je nekakav sukus rješenja koje smo dali, koji ne uključuje samo rješenja iz dana u dan, nego ono što smo definitivno sa određenim dakle, akterima iz ostalih oporbenih stranaka promišljali, jesu i srednjoročna i dugoročna rješenja kako bismo i na srednji i na dugi rok pomogli našim građanima.